Ovoga puta je na popravak stigla jedna vrhunska Pioneerova DJ mikseta i kontroler koja je uslijed vanjskih utjecaja pretrpjela puno mehaničkih oštećenja na raznim modulima. Evo, tu se na kratko vidi o kakvom se stanju radi. Ovdje možemo vidjeti da ima unutra i raznog smeća nakupljenog. Dosta je toga na matičnoj ploči bilo otišlo i na kontrolnom bordu za ekvilajzere. Uz jako puno truda oko rastavljanja i pronalaženja kvara ipak je uspješno sređena i evo, kao što ćete vidjeti, radi kao nova.